Pozivamo još jedan put sve trkačice, još je minuta ostala do starta, dakle samo neka nam žene budu na startu, vidimo ovdje sa brojem 935, Mirana Šimek-Bilić, pobjednica dvije utrka iz ovogodišnjeg serijala, favoritkinja i za današnju pobjedu. Tu su nam i ostale trkačice, a dečki na liniji, svi stali, na liniji, svi stali se 10.45. Sami iza, možda dati podlišku, evo, nadam se da će nam ture. Bog, jesi dobro? Dobro. Bog, kak je? Dobro je. Evo isto, snimam. Pa Halili je curica. Halili je mlada curica, zato starta. Kjerak nije nešto.
minuta, evo, ubrzala je i možemo, evo, pješkom pozdraviti pobjednice, evo, vidite, sada ona ulazi u ova posljedna dva zavoja i evo u cilju, Mirjana Šime-Bilić nakon sprint breaka, Vita Pasita, evo, ovdje pobjeđuje i na Sadar City u utrci, Mirjana Šime-Bilić, nesuzdano, točno 19 minuta, evo, i to nakon jučerašnje pobjede na 3000 metara na prvenstvu Zagreba, Evo je Maja Perišić, ona je druga plasirana i ona će zauzeti drugo mjesto. Maja Perišić, brojem skrila 6-9, također 84 godišnje kao Mirjana Šime-Bilić, stanica je Dubrovnika. Evo je u cilju na 20-22, Maja Perišić, drugo mjesto iza Mirjane Šime-Bilić. Evo, međusobna čestica i suparnica, a vidjet ćemo dalje da treće mjesto uspjela zadržati Anđela Anđela Tapsu, a tu je bila i blizu Jasnika Zvonara. Evo, sada se štapi u trenutku početku i dolazak na treće plasirane trkače u cilju. Evo nam Lipa Hrađa pa pasim jedno novo kukarsko ime i zadnje vrnika 88. godište u Lipa i kukarske tehnike evo nalazi u Vršina i osvojiće treće mjesto evo nije dalje četiri 21. četiri za Anđelku pasim evo a odmah tu je blizu bila na 21. 24. četvrto mjesto za Jasniku, Zora, Marošan Kuda, Velika Gorica. Iskusna Jasnika Zora, evo, osvojena je četvrto mjesto, dakle, Mirjana Šime-Bilić, Maja Perišić, Bog, evo, Jasnika Zora, dobro, ti? Dobro, dobro. Ide, evo, došli smo malo na vija. I pete, biće to čelice, Bruna Franković, 777, evo, talentirana Vlada Tekovca, 2006. godište, znači, čest, znači, evo, isto dobro se bije, minuta je kako je Bruna Franković i očito je na treće, oče je stakon, evo, mogu ovdje također u cilju, šesto mjesto, 9-2-9, to nam je Mara Goluža, još jedna važna treća, pa Željko Benko Križevački, pa gospođa Dinar, pa 5-4-1, Marta Grudić, Stolica Grad, i Tena Sakar Vukić, evo njen najbolji rezultat ovdje u centralnoj utrci 22-23-7, za članicu Dinama Zunica Tena Sakar Vukić, evo sada su već jedna djevojka ulaze u cilj, tako da imamo i dva ulaska, evo te 2-4, 5-4-4, došli su nam Iva Filin i Romana Ilić. Evo nam i mlađe sestre od Brune Franković koja svega peto mjesto, a to je Lara Franković, 2008. godišta, evo 10. godišta, 15.